koja je izdajnička, dakle to su izdajnici. To su ljudi koji imaju nekakve svoje privatne motive plus mržnju spram mene. To će morati objasniti hrvatskoj javnosti. Kako ćemo uspjeti? Pritisak. Ha, to će biti pritisak na Hrvatsku. Kod mene su dobrodošli. Dobit će pest. Kao odgovor. Nema pritiska. Ovi su kupljeni. Kupljeno je. Imate još pitanja?